Mi ćemo sada uživo do Osijeka. S nama je kolega Drago Hedl sa portala Telegram.hr. I kolega Hedl i Telegram bili su uključeni u razotkrivanje ove priče. Drago, za početak dobar dan i pojašnjenje o detaljima ovog projekta i o svim vašim otkrićima. Dobar dan. Dakle, ste i u uvodu da je to zajednički rad skupine novinara iz 6 medija i 4 države, koji su, zahvaljujući brojnim screenshotovima koje je dobio Lighthouse Report prije nekog vremena, imali prilike da pomno istraže sve ono što se na tim fotografijama, a razmijenjene su putem WhatsApp grupe Hrvatske policije, nalazi. Mi smo dakle imali jedan ogroman broj informacija koje smo onda naravno htjeli provjeriti prvo u smislu provjeravanja autentičnosti, pa smo dakle grupa novinara iz Hrvatske koja je radila ovaj dio nazvali sve osobe koje su bile u kontaktu i koje su se spominjale, njihove broje telefona koje su mi naravno iz razloga poznatih zatamili na slikama, ali smo ih imali, nazvali se s njima, njima razgovarali da ih pitamo jesu li bili članovi WhatsApp grupe, zašto se kontaktiralo putem te grupe i još nekoliko pitanja koje međutim nismo stigli postaviti do kraja. Naime, kada bismo nazvali policajca XY, pitali ga je li to, on bi govorio da izvolite, i kada bismo postavili pitanje u WhatsApp grupi, uglavnom se odgovaralo ne, nisam bio član te grupe, ne mogu ništa komentirati, pitate glasnogovornika ili ne sjećam se. To su bili najčešći odgovori, ali su dakle se uvjerili da su uistinu ti ljudi i ti brojevi telefona koji su tamo navode bili članovi WhatsApp grupe koja je razmjenjivala vrlo, vrlo osjetljive podatke. Što je po vašem mišljenju najspornije u načinu na koji je policija komunicirala, načinu na koji se postavljala u toj grupi i u samim protokolima koje je očito primjenjivala? Po nama i dijelu sugovornika s kojima smo razgovarali, sporno je to dakle što uopće policija tako osjetljive stvari rješava jednom WhatsApp grupom, dakle jednom komercijalnom aplikacijom koja nije u vlasništvu i pod kontrolom MUP-a i koje je dakle moguće da te informacije iscure, a vidjeli smo da su iscurile. Policija ima puno pouzdaniji način komuniciranja koji je daleko zaštićeniji od ovoga na koje je radila policija, na koje je radila WhatsApp grupa, a osim toga Hrvatska je prije ulaska u Schengen dobila neki čini mi se 8,5 milijuna eura da bi taj svoj sustav unaprijedila i taj novac je potrošila upravo u te svrhe. Ono što je dio sugovornika s kojima smo razgovarali pretpostavio, a to su na neki način i mi svjesni, čini se da je upravo riječ o tome da sve putem jedne neformalne komunikacije, to je komunikacija WhatsApp grupom, jako je ona zatvorena, rekli smo, izbjegne to da neke stvari koje smo vidjeli u toj komunikaciji ne budu službeno zabilježene. Naime, prema nekim osobama koje su bile iz MUP-a i koje su željeli ostati anonimne, ali su imale informacije o čemu se radi, oni tvrde da je zapravo to bio način da se izbjegne evidentiranje takvih događaja na službenoj komunikacijskoj mreži, da bi u slučaju recimo netko htio provjeriti možda iz Europske unije ili ne znam odakle, kako da komunikacija teče, njih migranata naprosto u tom trenutku ne bi bilo. A onda ne bi bilo ni problema koje je takva vrsta zbivanja i takva vrsta postupanja za sobom povlači. Ministar danas rekao da su... Slušam. Ministar je danas rekao da su svi sva zbivanja zabilježena u ovome sustavu MUP-a. Međutim, iz onoga velikog širokog odgovora MUP-a zapravo se vidi da oni na neki način pokušavaju dovesti u pitanje jesu li uopće ti snimci autentični, što je neupitno. I to je samo jedan pokušaj da se zapravo cijela ta ružna za MUP priča skrene u druge vode, da se to želi prikazati kao nekakva montaža. Čak su nam u jednoj rečenici odgovorili da na internetu postoje programi pomoću kojih je moguće napraviti takve screenshotove. To naravno svi znamo, međutim ovdje se radi uistinu o autentičnim snimkama, autentičnim razgovorima i autentičnim događajima. Nekoliko je tu
zanimljivih, posebno čini mi se, elemenata dodatnih. Recimo, ovo je jedna od poruka u kojoj je poslana fotografija zaslona službenog policijskog računala i na njemu neki podaci iz službene policijske evidencije o nekoj osobi. To je u nekim puno banalnim situacijama država Hrvatska prepoznavala kao ozbiljan prekršaj. Da, sjećamo se nedavne informacije kada je jedna vojnikinja, pripadnica Hrvatske vojske, dakle, poslala isto tako putem WhatsAppa svojoj obitelji, jednoj čistačici iz kolektiva, snimku koja je nastala snimkom potresa na kameri koja se nalazila u Ministarstvu unutarnjih poslova. Ona je zbog toga dobila zatvorsku kaznu, na svu sreću uvjetnu, jer je ocjenjeno da ipak se nije odala nikakva posebna vojna ili bilo koja druga tajna. Međutim, u upitu koju smo poslali MUP-u, mi smo također naveli tu informaciju i pitali da li oni procjenjuju da je i ovdje učinjeno slično, jer kao što ste rekli, na nekim od tih screenshotova vidi se snimka ekrana, vjerojatno iz granične policije, na kojem su podaci osobe koja ulazi ili izlazi iz Hrvatske. Dakle, to su oni podaci koje policija vidi na svom monitoru, ali mi kao putnici ne vidimo i ne možemo ući u taj sustav, ali on dakle poslan na način da je u WhatsApp grupi komunicirao i da su vidjeli točno te podatke sa službene, dakle, komunikacije MUP-a. Nama su odgovorili da se te dvije stvari ne mogu usporediti, jer podaci iz ove WhatsApp grupe nisu iscurili u javnost. Oni jesu iscurili u javnost, mi smo ih dobili, ne znamo, možda ih je dobio još netko osim ove skupine novinara koja je radila taj posao, ali u svakom slučaju ti podaci mogu biti svakog trenutka objavljeni jer su vani, dakle više nisu unutar MUP-a, nisu zaštićeni i mogu kolati, što onda dovodi do potpuno adekvatne situacije ovoj nekinje koja je rađena zbog toga što je poslala snimku potresa sa kamere Ministarstva obrane Republike Hrvatske. Ja ću gledateljima pokazati još nekoliko detalja, recimo čisto da se pokaže stil funkcioniranja u grupi, znači koju ministar predstavlja kao službenu. Bravo zamjeniče, čestitam, palac gore, odlikovanje kao jedan emotikon, onda imamo, a istovremeno kažem, u toj grupi se dakle izmjenjuju fotografije ljudi koji su na ovaj način tretirani, recimo to tako. Vrlo često primjećujem gore, znači i ovakve situacije, oni plješću jedan drugome, oduševljeni očito nekim potezima koji su učinjeni prema migrantima. Međutim, jednako tako interesantna mi je i ova poruka u kojoj glasnogovornica Bikić obavještava članove grupe da je Associated Press tražio snimanje, ali da će taj zahtjev biti odbijen, pa ih možete očekivati da samostalno krenu u snimanje. I odmah u nastavku podaci o imenima, prezimenima, putovnicama tih ljudi. Kako doživjeti kad policajci međusobno razmjenjuju takve podatke o ljudima koji nisu prekršili nijedan zakon ili propis u Republici Hrvatskoj? Da, to je pitanje koje sigurno zadire u zakon o poštivanju osobnih podataka, dakle podataka koji su zaštićeni. Oni su dakle javno kolali u toj grupi, znalo se je broj putovnica novinara. Mi smo sa kolegama Associated Pressa kontaktirali i pitali smo ih, oni su nam potvrdili, dakle da su oni uistinu u to vrijeme tražili, doduše bezuspješno, nisu dobili pristup granice, što je samo po sebi također malo problematično, jer ne vidim ni jedan razlog zašto bi policija branila novinarima da obave svoj posao na granici ako se uredno najave i ako žele pokazati kako policija postupa u takvim situacijama koje znaju nekada biti vrlo osjetljive i delikatne. Moram naravno reći ovdje, rečeni su dvije naprosto zbog pravde, da tim ljudima, policajcima, nije lako raditi na terenu, da i oni svašta tamo doživljavaju, ali naravno to nikoga ne ekskulpira u smislu da se može postupati nezakonito. Ovdje je, po mojoj ocjeni, učinjena jedna velika pogreška što se dopustilo da se na ovakav način, dakle WhatsApp grupom, bilo moglo je to biti Viber ili Signal ili bilo koja druga slična aplikacija, policija razmjenjuje vrlo osjetljive podatke i umjesto da to čini na način koji je daleko sigurniji, koji je pouzdaniji, zbog kojega je Hrvatska dobila značajne novce da takav jedan sustav uspostavi. E sad,
To smo već rekli, pitanje je zašto taj sustav nije bio potreban. Mada u jednom porusu, ako ste primijetili, vidi se da jedan od policajaca kaže da ovaj drugi dio, dakle, kada treba prebaciti određenu skupinu migranata, odnosno odvratiti ih, treba obaviti službenom OKC komunikacijom, dakle komunikacijom operativnog centra policije. Drago, što bi, ako doista vodstvo u Ministarstvu unutrašnjih poslova želi biti dobronamirno, trebalo biti posljedica ovog razotkrivanja? Pa trebalo bi biti posljedica slično kao što je bila i u onom trenutku kada je objavljena video snimka koju je također pribavio Lighthouse Report, koja je uzdrmala hrvatsku javnost kada se pojavila i kada su bile vidljive one brutalne scene premlaćivanja migranata. MUP je u početku također tvrdio da nije siguran autentičnost tih snimaka, ali je vrlo brzo pronašao osobe koje su to činile. Dakle, to je moguće. I danas, odnosno jučer, kada smo poslali upit MUP-u, oni su zahtijevali da im se dostave kompletne, dakle, snimke kojima mi raspolažemo, da bi onda oni mogli eventualno postupiti. Ja mislim da MUP sasvim sigurno zna tko su bili sudionici te WhatsApp grupe i da treba vidjeti čijom odlukom, iz čije znanje, čije odobrenje takva grupa postojala. Meni se čini, ne mogu to sigurno tvrditi, ali čini mi se da je to ipak sve urađeno uz blagonaklonost nekoga višega rangiranog MUP-u, od onih koji su na terenu i koji sigurno ne bi samostalno formirali grupu da bi slali podatke na način kako to nije propisano. MUP je nama 30. ožujka odgovorio na prvi upit da WhatsApp, Viber, slične komunikacije nisu službene komunikacije MUP-a, međutim onda je reterirao pa je relativizirao cijelu priču i rekao da se ipak ta vrsta komunikacije može koristiti jer ima područja koja nisu pokrivena njihovim sustavom komunikacija, pa je onda iz tih razloga, iz razloga praktičnosti moguće primjenjivati i WhatsApp grupu. Sad se pokazalo zapravo koliko je ranjiv takav način, takav sustav komuniciranja i kako problema može izazvati. Drago, puno hvala za sada. Uživo iz Osijeka, Drago Hedl, o velikom otkriću niza novinara i niza medija iz više europskih zemalja, a koje je pokazao u najmanju ruku još jedno dvojbeno funkcioniranje MUP-a kada su u pitanju izbjeglice, migranti i kada je u pitanju poštovanje međunarodnih konvencija.